Djevojčica čula zaštitare na arapskom u Zagrebu, upozorila CEO-a na moguću bombu u njegovu autu. Hladan studeni vjetar harao je zagrebačkom poslovnom četvrti, noseći mirise pečenih kestena s uličnih prodavača i daleku jeku crkvenih zvona s katedrale. Sara Kovač pritisnula je svoje male ruke na stakleni prozor visoke zgrade Marin Tech, promatrajući jutarnju špicu kako se ispod nje odvija. S 12 godina naučila se zabavljati tijekom tih ranojutarnjih čekanja, dok njezina majka Marija završava svoju smjenu čišćenja na 15. katu. Mramorno predvorje svjetlucalo je pod fluorescentnim svjetlima, odražavajući Sarin dah na hladnom prozoru. Nosila je školsku uniformu, tamnoplavi džemper i sivu suknju, s iznošenim tenisicama koje su škripale po ulaštenom podu. Njezina naprtnjača, teška udžbenicima, stajala je pokraj nje dok je crtala uzorke u kondenziranoj vodi na staklu. Zgrada je brujala tihom učinkovitošću mjesta gdje su milijuni eura dnevno mijenjali vlasnika. Sara je upamtila svaki kutak ove korporativne tvrđave, od izvršnih ureda do podzemne garaže. Njezina je majka uvijek govorila: tko zna kuću, zna i blago, a Sara je ovu zgradu poznavala bolje od ikoga. Zaštitari su joj kimnuli s poznatim osmijesima. Ovdje je bila dio namještaja, nevidljiva, ali prisutna. Jutarnja se rutina nikad nije mijenjala. Dolazak u 6:30, čekanje u predvorju dok osiguranje ne obavi obilazak, zatim pravac škola kad njezina majka završi u 7:15. Sari je tiho zakrulio želudac dok je razmišljala o bureku koji ju je čekao u ruksaku. Majka ga je kupila jučer navečer u njihovoj omiljenoj pekarnici u blizini njihova malog stana u Maksimiru. Ipak će lisnato tijesto punjeno sirom morati pričekati do ručka. Naučila je ne jesti prerano ili bi ponovno ogladnila prije podneva. Vani su tramvaji izveckali tračnicama, noseći zagrebačku radnu snagu u još jedan dan korporativnih bitaka. Sara je promatrala crni Mercedes kako ulazi u podzemnu garažu zgrade. Isti onaj auto koji je svakog jutra dolazio točno u 7 sati. Prepoznala je da je to vozilo G. Marina, izvršnog direktora, koji joj je ponekad kimao glavom kad je prolazio kroz predvorje. Njezina je majka mnogo puta čistila njegov ured, uvijek govoreći o njemu s poštovanjem: dobar čovjek, rekla bi, ne kao neki drugi koji gledaju kroz tebe kao da si od zraka. Sara ga je jednom vidjela, visokog i ozbiljnog, kako uvijek nosi kožnu aktovku i brzo govori u telefon na hrvatskom pomiješanom s engleskim poslovnim terminima. Prije nego nastavimo s ovom nevjerojatnom pričom, recite nam, iz koje nas zemlje gledate? Ostavite komentar i pritisnite gumb hype ili lajkajte kako bi ovaj video dosegao još više ljudi. Pretplatite se na kanal, ne možete propustiti sutrašnju priču. A sad, idemo dalje. Sara je odlučila istražiti niže razine zgrade dok čeka svoju majku. Spustila se službenim dizalom u garažu, betonsku špilju punu skupih automobila i odjeka koraka. Fluorescentna svjetla bacala su oštre sjene između stupova, a miris motornog ulja miješao se s vlagom podzemnog Zagreba. Dok je lutala između vozila, čula je glasove iza betonskog stupa blizu ulazne rampe. Dvojica muškaraca u sigurnosnim uniformama razgovarala su tihim tonom, ali nešto u njihovom razgovoru natjeralo ju je da zastane. Nisu govorili hrvatski. Jezik je zvučao drukčije, grublje, s kotrljajućim zvukovima, koje je prepoznala s predavanja arapskog, koje je čula na majčinu radiju. Sara se prišuljala bliže, skrivajući se iza srebrnog BMW-a, a srce joj je počelo lupati. Muškarci su pokazali prema crnom Mercedesu koji je ranije vidjela da stiže, a ona je uhvatila dijeliće riječi od kojih joj se ledila krv u žilama. Čak i bez potpunog razumijevanja jezika, pojedine riječi su prelazile barijere. Auto, eksplozija, šef. Jedan od muškaraca držao je malu napravu u rukama, nervozno je okrećući dok je gledao prema Mercedesu. Viši zaštitar pogledao je na sat i kimnuo prema suputniku, a zatim opet pokazao na crni Mercedes. Sarino disanje postalo je plitko dok ih je gledala kako se približavaju vozilu. Kretali su se sa svrhom, a ne s slučajnom patrolom kojoj je svjedočila bezbroj puta prije. U mislima joj je odzvanjao majčin glas: male ribe vide što velike ribe propuštaju. Stara hrvatska izreka koja ju je podsjetila da vjeruje svojim instinktima.
nešto nije bilo u redu. Niži stražar kleknuo je pokraj vozačeve strane Mercedesa, dok je njegov pratitelj stajao na straži. Sara nije mogla točno vidjeti što radi, ali način na koji se kretao, brz, krišom, neprestano gledajući preko ramena, rekao joj je sve što je trebala znati. Strah joj se uvukao uz kralježnicu poput ledene vode. Razmišljala je o svojoj majci na katu, kako briše prašinu s namještaja i usisava tepihe, potpuno nesvjesna što se događa u dubini zgrade. Činilo se da fluorescentna svjetla sada treperi još zlokobnije, bacajući rasplesane sjene, zbog kojih je sve djelovalo nadrealno. Sarine su se male ruke stisnule u šake kad je shvatila da svjedoči nečemu što bi moglo uništiti ne samo auto, već i sve u ovoj zgradi. Dvojica muškaraca završila su s poslom i brzo krenula prema izlazu iz garaže, dok su im koraci odjekivali po betonskim zidovima. Sara je ostala skrivena, dok nije bila sigurna da su otišli, a zatim se odšuljala prema Mercedesu. Nije se usudila ništa dotaknuti, ali je vidjela da su nešto ostavili ispod. Mali pravokutni predmet koji definitivno nije bio ondje kad je automobil stigao. Srce joj je tako snažno lupalo da je bila sigurna da se to moglo čuti u cijeloj garaži. Gledala je dovoljno vijesti s majkom da shvati kako bombe izgledaju, a ovo je odgovaralo svakom opisu koji je ikad čula. Činilo se da uređaj treperi sićušnim crvenim svjetlom, iako nije mogla biti sigurna pri slabom osvjetljenju. Sari su se motale misli. Trebali nazvati policiju, trebali pronaći svoju majku, trebali trčati, ali onda se sjetila koliko je sati, bližilo se 7 sati, što je značilo da će gospodin Marin uskoro sići i otići na svoje jutarnje sastanke. Nije bilo vremena za duga objašnjenja ili telefonske pozive, sada je morala djelovati, čak i ako je to značilo suočiti jednog od najmoćnijih ljudi u Hrvatskoj s nečim što bi zvučalo kao buncanje prestrašenog djeteta. Sara je otrčala do dizala i nekoliko puta pritisnula gumb za 15. kat, kao da bi zbog svoje hitnosti moglo brže stići. Činilo se da vožnja traje vječnost, a svaki je kat zvonio poput odbrojavanja do katastrofe. Kad su se vrata napokon otvorila, uletjela je u izvršne urede, a tenisice su joj glasno škripale po mramornom podu. Jutarnje osoblje ju je iznenađeno pogledalo. Djeca nisu smjela biti u ovom dijelu zgrade. Ignorirala je njihove poglede i krenula ravno prema uredu izvršnog direktora, gdje je vidjela visoku osobu u tamnom odjelu kako se sprema otići. Luka Marin stajao je leđima okrenut vratima i brzo govorio u telefon dok je skupljao papire sa stola od mahagonija. Sara je duboko udahnula i pokucala na okvir otvorenih vrata. Kad se okrenuo, vidjela je lice koje je bilo mlađe nego što je očekivala, možda 40 godina, s umornim očima, ali ljubaznim izrazom. Njegov telefonski razgovor nastavio se na engleskom o tromjesečnim izvješćima i tržišnim projekcijama, ali joj je pokazao da pričeka. Sarin glas zapeo je u grlu dok je pokušavala pronaći riječi koje ne bi zvučale potpuno suludo. Oprostite, gospodine, započela je Sara na svom pažljivom engleskom jeziku koji je učila u školi 3 godine. Vi ste gospodin Marin, jeli? Kimnuo je, i dalje držeći telefon, ali gledajući je sa znatiželjom, a ne ljutnjom. Ja sam Sara, moja majka ovdje čisti. Moram ti reći nešto vrlo važno. Luka je završio svoj poziv i čučnuo do razine njezinih očiju, gesta koja ju je iznenadila svojom nježnošću. Što je, Sara? Jesi li dobro? Njegov hrvatski naglasak učinio je njegov engleski toplim i pristupačnim. U naletu su izletjele Sarine riječi. Molim te, nemoj ići do svog auta. Ima muškaraca u garaži, govore arapski, podmetnuli su ti nešto ispod Mercedesa. Izgleda kao, borila se za englesku riječ, a zatim prešla na hrvatski. Bomba. Lukin se izraz odmah promijenio iz blage znatiželje u oštru pozornost. Proveo je dovoljno vremena u međunarodnom poslu da zna da su prijetnje stvarne, a nešto u glasu ovog djeteta govorilo mu je da se ona ne igra. Jeste li sigurni u ono što ste vidjeli? Upitao je nježno, ali žurno. Sara je energično kimnula, tamnih očiju raširenih od straha i odlučnosti. Luka Marin izgradio je svoje tehnološko carstvo, vjerujući svojim instinktima, a sada mu je svaki instinkt govorio da posluša ovu hrabru djevojčicu.
Odmah je nazvao osiguranje zgrade, brzo govoreći hrvatski u telefon, ne skidajući pogled sa Sare. Recite mi što ste točno vidjeli, rekao je nakon što je poklopio slušalicu. Sara je opisala dvojicu čuvara, njihov razgovor na arapskom, napravu koju su stavili pod njegov auto. Dok je govorila, Lukino lice je blijedjelo. Njegova je tvrtka mjesecima dobivala prijetnje. Njihov rad na tehnologiji obnovljive energije učinio ih je neprijateljima među određenim naftnim interesima, a njihovi obrambeni ugovori privukli su međunarodnu pozornost. Većinu je prijetnji odbacio kao prazne geste, ali ovo je bilo drugačije. Ovo je bilo konkretno, neposredno i iznio ga je netko bez razloga za laganje. Vrlo si hrabra, Sara, tiho je rekao, ali sada moramo sve izvući iz ove zgrade. Dizalo je zazvonilo u daljini i Sara je shvatila da jutro teče normalno za sve ostale. Ljude koji su dolazili na posao, potpuno nesvjesni da bi im život mogao biti u opasnosti. Za nekoliko minuta aktivirali su se sustavi za hitne slučajeve u zgradi. Alarmi su počeli zvoniti na svih 15 katova, a zaštitari su počeli evakuirati zaposlenike kroz glavne izlaze, dalje od garaže. Sara je s izvršnog kata gledala kako je stigla zagrebačka jedinica za dezaktiviranje. Njihov kombi se zaustavljao s bljeskajućim svjetlima i tehničarima ozbiljnih lica u zaštitnoj opremi. Policijski automobili okružili su zgradu i mogla je vidjeti novinske kombije koji su se počeli okupljati s druge strane ulice. Luka je ostao uz nju, neprestano telefonski razgovarajući s vlastima, držeći jednu zaštitničku ruku na njezinu ramenu. Moja majka, Sara je iznenada rekla, a u glasu joj se osjećala panika. Gdje je moja majka? Luka je odmah radio vezom pozvao osiguranje da locira Mariju Kovač i osigura njezinu sigurnu evakuaciju. Sara je kroz prozor mogla vidjeti kako bombaški odred priprema svoju opremu, ali nije se mogla otresti osjećaja da vrijeme ističe. Njezin školski dan sada se činio kao daleka briga, važno je bilo samo da je progovorila kad se to računalo. Znate kako mi u Hrvatskoj kažemo, promrmljao je Luka promatrajući kontrolirani kaos ispod. Miš koji cvili kuću spašava. Danas si naš mali miš, Sara. Tim za deaktiviranje bombi radio je s mehaničkom preciznošću. Njihov se robot pružao prema crnom Mercedesu, dok su svi zadržavali dah. Sara se stisnula uz prozor, promatrajući stručnjake koji su njezine riječi shvatili dovoljno ozbiljno da riskiraju vlastiti život. Naprava je bila stvarna, čak i s 15 katova više. Mogla je vidjeti napetost u govoru tijela tehničara dok su pažljivo vadili nešto što je izgledalo kao sofisticirani eksploziv. Lukin telefon neprestano je zvonio od poziva investitora, državnih dužnosnika i medija, no on se na svaki javljao držeći Saru na oku. Da, dijete nas je upozorilo. Čula ga je više puta kako govori. Da, danas je spasila živote. Ponos u njegovu glasu natjerao je Saru da se malo podigne, čak i kad je veličina onoga što se zamalo dogodilo počela shvaćati. Njezina se majka pojavila na vratima ureda, lica blijeda od brige i olakšanja, privlačeći Saru u žestoki zagrljaj koji je mirisao na sredstva za čišćenje i ljubav. Moj hrabri mali detektivko, šapnula je Marija na hrvatskom, a suze su joj tekle niz obraze. Vani se Zagreb budio uz vijest da je teroristički napad spriječila 12-godišnja djevojčica, koja je vjerovala svojim instinktima i smogla hrabrosti obratiti se vlasti. Eksplozija koja se nikada nije dogodila postala je priča koja je potresla cijelu Hrvatsku. Za nekoliko sati Sarino lice bilo je na svim televizijskim ekranima u zemlji, njezina školska fotografija emitirana uz naslove o malom heroju Zagreba. Novinarske ekipe okružile su njihovu skromnu stambenu zgradu u Maksimiru, a novinari su uzvikivali pitanja na hrvatskom i engleskom dok je Marija štitila kćer od kaosa. Samo želimo otići doma i imati malo mira, molila je Marija u kamere, no Sara je postala simbol nečeg većeg od sebe. Priča se proširila izvan hrvatskih granica. CNN, BBC i velike europske mreže preuzele su priču o 12-godišnjaku koji je dovoljno dobro govorio arapski da shvati terorističku zavjeru. Društvene mreže eksplodirale su porukama podrške, ali i teorijama zavjere i mailovima mržnje
od kojih su se Marine ruke tresle dok ih je čitala. Zaštitarski tim Luk Marina savjetovao je obitelj da prihvati zaštitu, barem privremeno. Kad baciš kamen u mirnu vodu, mreškanje dopre do svake obale, nježno je Luka rekao Sari, objašnjavajući zašto njihovi životi nikada neće biti isti. Težina neželjene slave spustila se na Sarina mala ramena, poput kaputa koji nije pristajao. Istraga je otkrila mrežu sofisticiraniju i opasniju, nego što je itko mogao zamisliti. Dvojica zaštitara koje je Sara primijetila bili su dio međunarodne ćelije usmjerene na europske tehnološke tvrtke koje rade na obrambenim ugovorima i projektima obnovljive energije. Hrvatske obavještajne službe u suradnji s Interpolom otkrile su da je Marintech samo jedna od nekoliko tvrtki označenih za uništenje. Bomba ispod Lukinog Mercedesa sadržavala je dovoljno eksplozivne snage da sravni pola garaže zgrade i prouzroči katastrofalna strukturalna oštećenja na tornju iznad. Sarina intervencija spasila je ne samo Lukin život, već potencijalno stotine drugih koji su svakodnevno radili u zgradi. Uhićeni urotnici mjesecima su planirali napad, infiltrirajući se u zaštitarsku tvrtku koja je opsluživala više korporativnih zgrada diljem Zagreba. Kako su detalji izlazili na vidjelo, Sara je počela shvaćati pravu veličinu onoga što je spriječila. Ne možeš sakriti grmljavinu rukama, rekla je njezina baka kad ju je posjetila, milujući Saru po kosi dok su se u pozadini vrtjeli novinski izvještaji. Riječi starice imale su težinu iskustva, neki zvukovi, jednom izgovoreni, zauvijek mijenjaju sve. Škola se za Saru zakomplicirala na načine koje nije očekivala. Njezini su se kolege iz razreda kolebali između toga da je tretiraju kao slavnu osobu i da je potpuno izbjegavaju, kao da bi junaštvo moglo biti zarazno ili opasno. Učitelji nisu znali kako se ponašati u njezinoj blizini. Neki su je neprestano hvalili, drugi su se činili gotovo ogorčeni zbog pažnje koju je posvetila njihovoj skromnoj školi. Za vrijeme odmora mlađa su djeca zurila u nju širom otvorenih očiju, šapćući priče koje su svakim pričanjem postajale sve fantastičnije. Jeste li se stvarno borili protiv terorista? Upita dječak iz nižeg razreda. Jesu li imali oružje? Jeste li naučili arapski od špijuna? Sara je pokušala objasniti da je jednostavno slušala i djelovala, ali istina se činila manje zanimljivom od mitologije koja se gradila oko nje. Njezina najbolja prijateljica Petra počela je sjediti s drugim djevojkama za ručkom, ostavljajući Saru da sama jede dok su svi gledali. Teško je biti svijeća na vjetru, tužno je primijetila njezina majka, vidjevši kako izolacija zamjenjuje prvotno uzbuđenje. Paradoks prepoznavanja postajao je jasan. To što su je svi vidjeli nekako ju je činilo nevidljivom za one koji su joj bili najvažniji. Luka Marin borio se s vlastitim kompliciranim osjećajima o onome što se dogodilo. Njegova zahvalnost Sari bila je ogromna i iskrena, ali se također osjećao odgovornim za preokret u njezinu životu. Rad njegove tvrtke učinio ju je metom po povezanosti, a medijska je pozornost očito bila ogromna za 12-godišnjakinju. Počeo je redovito posjećivati obitelj Kovač, ne samo iz obveze, već zato što je Sarinu neposrednost i inteligenciju smatrao osvježenjem nakon godina korporativnog dvogovora. Ona vidi ono što drugima nedostaje, rekao je svojoj ženi za večerom. Ima nešto posebno u vezi s tim djetetom. Tijekom jednog posjeta zatekao je Saru kako pomaže svojoj majci oko pranja rublja u njihovom malom stanu, slažući odjeću pažljivom preciznošću dok je televizija brujala s izvješćima o tekućim sigurnosnim istragama. Kontrast između njezinih običnih zadataka iz djetinjstva i njezinih izvanrednih okolnosti snažno ga je pogodio. Kad ga je Sara pogledala očima koje su djelovale starije od njezinih 12 godina, Luka je donio odluku koja će im oboma promijeniti živote. Što ako ti kažem da tvoje oštre oči i brzo razmišljanje mogu pomoći i drugim ljudima? Upitao ju je. Sarin odgovor bio je trenutačan. Moja baka kaže, jedno dobro djelo posadi sjeme za još 7. Što imaš na umu? Prijedlog koji je Luka iznio bio je jednostavan i revolucionaran. Želio je uspostaviti program za mlade koji bi mlade osposobio da prepoznaju opasnost i reagiraju na odgovarajući način. Sara bi bila inspiracija i, ako tako odluči, prva sudionica.
Program bi podučavao djecu i tinejdžere o svijesti o sigurnosti, hitnom odgovoru i važnosti vjerovanja svojim instinktima kada nešto nije u redu. Previše je odraslih naučilo ne vidjeti, objasnio je Luca Sari i njezinoj majci uz kavu u njihovoj maloj kuhinji. Djeca sve primjećuju, čuju ono što smo mi sami naučili ignorirati. Program bi započeo u hrvatskim školama, ali bi se s vremenom mogao proširiti u inozemstvo. Sara bi pomogla u osmišljavanju nastavnog plana i programa, dijeleći svoje iskustvo i pomažući drugim mladim ljudima da shvate da su njihova zapažanja važna. Marija je pažljivo slušala, njezini zaštitnički instinkti sukobljavali su se s njezinim spoznajom da ova prilika može promijeniti budućnost njezine kćeri. Hoće li biti sigurna? Bilo je njezino jedino pitanje. Lukin odgovor bio je iskren. Sigurnija nego što je sada, skriva se od kamera i šaputanja. To joj daje način da posjeduje svoju priču umjesto da je posjeduje. Sarine su oči zasjale po prvi put od pokušaja bombaškog napada. Konačno, put naprijed koji je više ličio na napredak nego na kaznu. Prijetnje smrću počele su stizati 2 tjedna nakon što je bombaški napad spriječen. Stizali su putem pošte, društvenih medija, pa čak i rukom pisanih pisama dostavljenih Sarinoj školi. Većina je bila na hrvatskom, ali neki su bili na arapskom i engleskom, a svi su nosili istu osnovnu poruku. Umiješala se u nešto veće od sebe i platit će cijenu. Marine su se ruke tresle dok je čitala prevedene verzije koje je dala policija. Vaša je kći nekima heroj, a drugima meta, nježno je objasnio detektiv. Ove mreže imaju dugo pamćenje i dulji doseg. Luka je odmah inzistirao na pružanju profesionalne sigurnosti za obitelj, unatoč Marijinoj nevoljkosti da prihvati ono što se činilo kao milostinja. Ovo nije milosrđe, rekao je odlučno. Ovo je odgovornost. Posao moje tvrtke doveo vas je u opasnost. Resursi moje tvrtke će vas zaštititi. Sara je pokušala održati svoju normalnu rutinu, ali hodajući u školu s tjelohraniteljem osjećala se kao da živi nečiji život. Njezina je majka počela raditi drugačije, bojeći se ostaviti Saru samu čak i nakratko. Kad spasiš utopljenika, ponekad i on tebe povuče sa sobom, promrmljala je Marija jedne večeri, gledajući vijesti o međunarodnim reakcijama na osujećeni napad. Nijednom od njih nije promakla ironija. Spašavanje života nekako je njihove vlastite živote učinilo opasnijim. Kratka pauza u priči. Želim vas pitati što mislite o ovome. Pišite u komentarima. Ne zaboravite pritisnuti hype tipku ili like kako bi ova priča doprla do većeg broja ljudi i pretplatite se na kanal, jer sutra ćete imati novu priču. A sada nastavljamo. Međunarodna pozornost donijela je neočekivane prilike zajedno s opasnostima. Obrazovne organizacije iz cijele Europe su se javile želeći da Sara govori na konferencijama o osnaživanju mladih i svijesti o sigurnosti. Izdavač joj je ponudio pomoć da napiše knjigu o svom iskustvu. Sve učilišta su poslala predstavnike da razgovaraju o mogućnostima stipendiranja za njezinu budućnost, ali svaka je prilika dolazila sa svojim komplikacijama. Putovanje bi zahtijevalo opsežne sigurnosne aranžmane, a javni nastupi samo bi povećali njezinu vidljivost onima koji su joj željeli zlo. Luka se našao kao neslužbeni čuvar vrata, pregledavajući ponude i pomažući obitelji u donošenju odluka koje nisu ni zamislili da će morati donijeti. Moji su roditelji bili jednostavni ljudi, povjerila mu je Marija tijekom jednog od njihovih planiranja. Otac mi je popravljao motore, majka je prodavala povrće na tržnici. Kako da svoju kćer pripremim za svijet koji ne razumijem? Lukin odgovor došao je iz vlastitog iskustva, izgradnje tehnološkog carstva od skromnih početaka. Učite je da ostane vjerna onome što jest, bez obzira na to koliko velik svijet oko nje postaje. Ostalo je samo buka. Sara je slušala te razgovore sa sve većim razumijevanjem da je njezin život postao čin balansiranja između toga da ostane ona sama i da ispuni očekivanja drugih koji su je vidjeli kao simbol. Psihološki danak počeo se pokazivati na male načine koji su zabrinjavali one koji su najviše voljeli Saru. Počela je imati noćne more o eksplozijama i glasnim zvukovima koji su je tjerali da poskakuje tijekom dana. Apetit joj se smanjio
i činilo se da se povukla u sebe tijekom obiteljskih večera, koje su nekoć bile ispunjene njezinim brbljanjem o školi i prijateljima. Marija je primijetila da Sara sve više vremena provodi na prozoru svoje spavaće sobe, promatrajući ulicu ispod sebe kao da očekuje nevolju koja će svakog trenutka stići. Pamti ono što srce želi zaboraviti, primijetila je njezina baka tijekom posjeta vikendom, sa zabrinutošću promatrajući Sarine nervozne navike. Terapeut kojeg je preporučio Lukin liječnički tim objasnio je da Sara doživljava odgođenu reakciju na stres. Njezin početni adrenalin i osjećaj svrhe zaštitili su je od trenutne traume, ali sada se stvarnost ustalila. Seanse su pomogle, ali su također natjerale Saru da se suoči s težinom onoga što se moglo dogoditi da je šutjela. Stalno razmišljam o svim ljudima koji bi umrli, rekla je terapeutu tijekom jedne seanse. Majke i očevi koji se ne bi vratili kući. Djeca koja bi izgubila roditelje. Odgovornost koju je osjećala za živote koji su spašeni bila je gotovo jednako teška kao što bi bila krivnja za izgubljene živote. Obuka za medije postala je neophodna jer su zahtjevi za intervjue nastavili pristizati iz cijelog svijeta. Luka je angažirao profesionalnu komunikacijsku trenericu specijaliziranu za rad s mladima, shvaćajući da Sara mora naučiti kako se zaštititi pažljivim govorom, koliko i fizičkom sigurnošću. Svaka riječ koju izgovorite bit će snimljena, analizirana, a ponekad i izvrnuta, strpljivo je objašnjavao trener. Naučit ćemo vas kako zadržati kontrolu nad svojom porukom. Pokazalo se da Sara brzo uči, ali se umjetnost pripremljenih odgovora činila pogrešnom nekome čije je junaštvo proizašlo iz poštenog, instinktivnog djelovanja. Tijekom treninga borila se s ravnotežom između autentičnosti i sigurnosti. Samo želim reći istinu, rekla je frustrirano nakon što je posrtala kroz uvježbani odgovor o svom iskustvu. Istina je ono što je spasilo sve tog dana. Luka, koji je promatrao iz kuta sobe, prepoznao je nešto od sebe mlađeg u njezinom otporu prema korporativnom govoru. Onda ćemo pronaći način da na siguran način kažete istinu, obećao je. Iskrenost ne bi trebala biti još jedna žrtva ove situacije. Prvi veliki televizijski intervju zakazan je 3 tjedna nakon incidenta, a Hrvatska nacionalna televizija planirala je specijal o Sarinoj priči u udarnom terminu. Pripreme su bile neodoljive, testovi rasvjete, rasprave o garderobi i beskonačna ponavljanja pitanja i odgovora. Sara je sjedila u stolcu za šminkanje, osjećajući se kao da se priprema za kostimiranu zabavu na kojoj će se odjenuti u sebe. Zapamtite, šapnuo je trener komunikacija neposredno prije početka snimanja. Vi kontrolirate tempo. Ako vam treba vremena za razmišljanje, uzmite ga. Ako vam je pitanje neugodno, recite to. Voditeljica intervjua, ljubazna žena po imenu Ana Marić, koja je 2 desetljeća pratila međunarodne vijesti, činilo se da razumije Sarinu nervozu. Nismo ovdje da vas prevarimo, rekla je u pauzi za reklame. Ovdje smo da dopustimo Hrvatskoj da vidi hrabru mladu ženu koja je spasila toliko života. Kad su se kamere uključile, Sara je govorila prirodnije nego tijekom bilo kojeg treninga. Pitanja su bila poštena, usmjerena na njezino iskustvo, a ne na nagađanja o budućim prijetnjama. Na Anin upit što želi da ljudi zapamte to jutro, Sarin odgovor je došao ravno iz srca. Želim da zapamte da djeca primjećuju stvari. Vidimo i čujemo više nego što odrasli misle, a ponekad slušanje djeteta može spasiti živote. Intervju je emitirao najveći televizijski auditorij u hrvatskoj povijesti. Društveni mediji eksplodirali su porukama podrške, a Sarina škola izvijestila je da prima donacije i ponude podrške iz cijelog svijeta. Ali uspjeh je donio nove pritiske. Odjednom su svi htjeli biti dio Sarine priče. Političari su se s njom fotografirali, slavne osobe slale su joj darove, a poslovni čelnici nudili su joj obiteljske prilike koje su se činile predobrima da bi bile istinite. Luka im je pomogao u snalaženju u ovim ponudama, koristeći svoje iskustvo u korporativnim pregovorima kako bi zaštitio obitelj od iskorištavanja. Kad se riba ulovi, svi žele tvrditi da su je naučili plivati, upozorio je Marija tijekom jednog posebno intenzivnog tjedna sastanaka s agentima i predstavnicima. Sara je promatrala odrasle oko nje kako pregovaraju i planiraju, osjećajući se sve više nepovezanom s jednostavnom djevojkom
koja je jednostavno progovorila kad je vidjela da nešto nije u redu. Težina simbolike bila je teža od bilo kojeg ruksaka koji je ikada nosila u školu. Nedostaje mi biti nevidljiva, povjerila je majci jedne večeri. Je li to strašno? Ljudi me nazivaju herojem, ali ja se samo želim vratiti biti Sara, koja čeka u predvorju dok ti čistiš urede. Povratak u školu nakon medijske pozornosti pokazao se većim izazovom nego što je itko očekivao. Hrvatsko ministarstvo obrazovanja dodijelilo je dodatno osiguranje Sarinoj školi, zbog čega su svi učenici bili hipersvjesni njezine prisutnosti. Postavljeni su detektori metala, a posjetiteljima je bilo potrebno posebno odobrenje, promjene koje su neki roditelji negodovali, smatrajući da je školsko okruženje njihove djece militarizirano zbog Sarine situacije. Tijekom roditeljskog sastanka Marija je čula šaputanje: zašto bi naša djeca patila zbog njezine slave? I možda bi se trebala prebaciti negdje drugdje. Komentari su boljeli više od bilo koje prijetnje smrću, jer su dolazili od ljudi iz njihove zajednice. Sarina učiteljica, gospođa Babić, pokušala je normalizirati situaciju tretirajući Saru kao i do sada, ali i to je bilo isforsirano. Tijekom 1 sata povijesti o hrvatskoj neovisnosti, Sara je primijetila kako učiteljica izbjegava uspostaviti kontakt očima s njom kada je razgovarala o važnosti suprotstavljanja tlačiteljima. Svi žele da budem ista, ali žele i da budem posebna, rekla je Sara Luki u jednom od njegovih posjeta. Ne znam kako biti oboje. Njegov ju je odgovor iznenadio svojom iskrenošću. Ni ja, Sara. Ali možda je upravo to ono što te čini pravom osobom za pomoć drugoj djeci koja se suočavaju s istom nemogućom ravnotežom. Sigurnosni brifinzi postali su redoviti dio Sarinog života, sastanci na kojima su ozbiljne odrasle osobe raspravljale o prijetnjama i mjerama opreza jezikom, zbog kojeg se osjećala kao da živi u špijunskom filmu. Agentica Kovačević, glavni detektiv na njezinom slučaju, odnosila se prema njoj s poštovanjem koje je bilo i utješno i otrežnjujuće. Ljudi koji vas žele povrijediti vide vas kao simbol, objasnio je tijekom jedne sesije. Njih nije briga što si dijete. Za njih ti predstavljaš sve ono što mrze u vezi zapadnih vrijednosti i suradnje s vlastima. Sara je pažljivo slušala, shvaćajući da njezina sigurnost ovisi o ozbiljnom shvaćanju ovih upozorenja, ali također osjećajući težinu zastupanja ideja koje je još bila premlada da bi u potpunosti shvatila. Sljedeće agentičine riječi su je ohladile. Presreli smo komunikaciju koja sugerira da druge ćelije planiraju slične napade, nadajući se da će uspjeti tamo gdje zagrebačka grupa nije uspjela. Vaše spriječavanje njihovog plana učinilo vas je slavnim, ali vas je također učinilo prioritetnom metom za osvetu. Marija je tijekom ovog briefinga posegnula za Sarinom rukom, a Sara je osjetila majčino drhtanje. Koliko će ovo trajati? Pitala je Marija. Iskren odgovor agenta nije pružio nikakvu utjehu. Istrage međunarodnog terorizma mogu potrajati godinama da se potpuno riješe. Sarina sigurnost predstavljat će zabrinutost u doglednoj budućnosti. Težina stalne budnosti počela je utjecati na Sarine obiteljske odnose na neočekivane načine. Njezin mlađi bratić prestao je dolaziti, jer su ga sigurnosne mjere prestrašile. Obiteljska okupljanja postala su napeta događanja u kojima su svi pazili na svoje riječi, bojeći se da ne kažu nešto što bi moglo dodatno ugroziti Saru. Njezina baka, matrijarh obitelji koja je oduvijek bila Sarina najbliža osoba od povjerenja, borila se s novom stvarnošću. U moje vrijeme djeca su bila zaštićena time što su bila neugledna, rekla je tužno tijekom nedjeljne večere. Sada je moja unuka izvanredna i to je ono što je dovodi u opasnost. Generacijska podjela bila je očigledna. Stariji članovi obitelji nisu mogli razumjeti zašto Sara jednostavno ne odbija sve intervjue i javna pojavljivanja, dok su mlađi rođaci bili uzbuđeni njezinim statusom slavne osobe. Sara se našla uhvaćena između ovih perspektiva, shvaćajući obje, ali ne pripadajući u potpunosti nijednoj. Kao da stojim nasred mosta, rekla je majci jedne večeri. Svi me zovu s raznih strana, ali most se trese i bojim se da ću pasti ako krenem prema nekome. Marin odgovor došao je iz njezina srca. Onda je možda vrijeme da izgradiš jači most.
onaj koji te može sigurno držati dok odlučuješ kamo želiš ići. Prijedlog koji bi sve promijenio došao je tijekom jesenskog sastanka u Lukinu uredu, 6 mjeseci nakon pokušaja bombaškog napada. Sara je sjedila u kožnoj stolici u kojoj se još uvijek osjećala malenom, slušajući dok je Luka ocrtavao svoju viziju programa podizanja svijesti o sigurnosti mladih s više detalja nego ikad prije. Želimo krenuti s pilot programima u 5 hrvatskih gradova, objasnio je pokazujući joj prezentaciju na prijenosnom računalu. Mladi ljudi u dobi od 10 do 16 godina učili bi se vještinama promatranja, protokolima za hitne slučajeve i tehnikama deeskalacije sukoba. Ali što je najvažnije, naučili bi da su njihovi glasovi važni i da su njihova zapažanja vrijedna. Sara je proučavala predloženi kurikulum, prepoznajući elemente vlastitog iskustva utkane kroz module obuke. Hoćeš da ih poučim? Pitala je. Lukin odgovor pažljivo je razmotren. Želim da pomogneš u osmišljavanju programa i budeš mentor drugim mladim sudionicima. Radit ćeš s dječjim psiholozima, stručnjacima za sigurnost i stručnjacima za obrazovanje kako bismo stvorili nešto što bi se moglo implementirati na međunarodnoj razini. Opseg je bio velik i uzbudljiv, ali Sara je naučila postavljati teža pitanja. A ljudi koji me žele povrijediti, neću li me to učiniti još vidljivijim? Lukina iskrenost bila je osvježavajuća. Da, hoće, ali skrivanje vas nije učinilo sigurnijim, samo vas je smanjilo. To vam daje platformu za kontrolu vlastite priče dok pomažete drugima. 2 godine kasnije Sara je stala pred publiku od 300 mladih iz cijele Europe na prvom međunarodnom samitu o sigurnosti mladih u Zagrebu. S 14 godina prerasla je u ulogu osnivačice i direktorice programa, koji sada djeluje u 12 zemalja. Njezine uvodne riječi nosile su samopouzdanje nekoga tko je naučio transformirati strah u svrhu. Moja mi je baka uvijek govorila, zatvorena usta ne hvataju muhe, ali također ne dopuštaju istini da pobjegne. Prije 2 godine odlučio sam otvoriti usta kad sam mogao šutjeti, a danas sam ovdje da vam kažem da su vaši glasovi važniji nego što znate. Publika, tinejdžeri iz Hrvatske, Njemačke, Francuske, Poljske i šire, slušala je s ushićenom pozornošću dok je Sara opisivala ne samo jutro kada je spriječila bombaški napad, već i putovanje koje je uslijedilo. Govorila je o noćnim morama, izolaciji, težini neželjene slave i kako je te izazove naučila usmjeriti u nešto smisleno. Iza nje prezentacija je pokazala statistiku. 43 potencijalna sigurnosna incidenta koje su identificirali sudionici programa, 17 prijavljenih kriminalnih aktivnosti i bezbroj života zaštićenih od strane mladih ljudi koji su naučili vjerovati svojim instinktima i progovoriti kada nešto nije u redu. Luka Marin promatrao je sa stražnje strane gledališta. Njegova vlastita transformacija bila je vidljiva u tome kako je gledao Saru, ne više kao dijete koje mu je spasilo život, već kao vođu koja je pronašla vlastiti put. Program je nadmašio svačija očekivanja, ali što je još važnije, dao je Sari posredništvo nad vlastitom pričom. Velik dio nastavnog plana i programa osmislila je sama, radeći sa stručnjacima, no inzistirajući na tome da program ostane dostupan djeci iz svih sredina. Mi ne obučavamo niže policajce, često je objašnjavala skeptičnim odraslim osobama. Učimo mlade da njihova zapažanja imaju vrijednost, a njihova hrabrost moć. Prijetnje protiv nje nikada nisu potpuno nestale, ali su se smanjile kako je njezin rad dobivao međunarodno priznanje i zaštitu. Što je još važnije, Sara je naučila živjeti s proračunatim rizicima umjesto paralizirajućeg straha. Dok je svoj govor zaključila hrvatskom poslovicom, prevedenom za njezinu međunarodnu publiku, kad je korijen jak, stablo može prebroditi svaku oluju. Luka je vidio mladu ženu koja je osobnu traumu transformirala u globalni utjecaj. Večernja proslava okupila je sudionike, njihove obitelji i podupiratelje programa u hotelskoj plesnoj dvorani s pogledom na osvijetljeni zagrebački horizont. Sara se s lakoćom samouvjereno kretala kroz gomilu, prebacujući hrvatski, engleski i dijelove drugih jezika dok je razgovarala s mladim delegatima iz različitih zemalja. Njezina majka, Marija,
Sada je radila kao koordinatorica programa za vezu s obitelji, pomažući drugim roditeljima da se nose s izazovima uključivanja djece u inicijative za podizanje svijesti o sigurnosti. Pogledaj našu kćer, rekla je svom mužu, gledajući Saru kako grupi njemačkih tinejdžera objašnjava programske protokole. Pronašla je način da najgori dan naših života pretvori u svoje najbolje djelo. Kada je Sara prišla njihovom stolu, sa sobom je vodila 16-godišnjeg dječaka iz Slovačke, čija su oštra zapažanja pomogla u sprječavanju pucnjave u školi u Bratislavi. Mama, upoznaj Tomaša, rekla je na hrvatskom, a zatim prešla na engleski. On želi proširiti program na izbjegličke zajednice. Kaže da prognana djeca vide sve jer moraju, ali ih nitko ne sluša jer se smatraju outsiderima. Ponos u Marijinim očima bio je nepogrešiv. To je bila kći koju je odgojila, ona koja je sve primjećivala i brinula o svima. Kako se večer spuštala, Sara se našla sama na krovnoj terasi hotela, gledajući na grad u kojem se njezin život zauvijek promijenio. U daljini se nazirala zgrada Marinteha, čija su svjetla bljeskala poput svjetionika u hrvatskoj noći. Pomislila je na 12-godišnju djevojčicu koja se sakrila iza automobila u toj garaži, prestravljena, ali odlučna progovoriti. Ta je djevojka spasila živote kroz jedan jedini čin hrabrosti, ali mlada žena koja je postala, spašavala je živote kroz kontinuirano djelovanje i vodstvo. SMS poruka od njezine bake izmamila joj je osmijeh. Vijesti kažu da si večeras održala prekrasan govor. Ali želim da znaš, već sam bila ponosna na tebe kad si bila samo djevojčica koja je obraćala pozornost. Sara je utipkala. Hvala ti, baka. Napokon shvaćam što si mislio kad si rekao da jedno dobro djelo daje sjeme za još 7. Mislim da smo sada stigli do 1000 sjemenki. Dok je Zagreb tonuo u miran san oko nje, Sara Kovač, ne više samo djevojka koja je nešto krivo čula, već mlada žena koja je naučila sve ispraviti, osjećala je duboko zadovoljstvo života koji se živi sa svrhom. Vjetar je nosio daleki zvuk crkvenih zvona, istih zvona koja su zvonila onog hladnog jutra kada se sve promijenilo, označavajući sada ne kraj nego početak koji će odjekivati kroz generacije mladih glasova podignutih u hrabrosti.